Desetero europarlamentaraca, predvođeni Marijanom Petir, posjetilo je obiteljsko poljoprivredno gospodarstvo koje se isključivo bavi mljekarstvom u mjestu Lužan kraj Soblinca. Riječ je o najsjetljivijem sektoru poljoprivrede uz svinjogojstvo, voćarstvo i povrtlarstvo. Zastrašujući su podaci da je od 2012. uvoz mlijeka u Hrvatsku povećan za 281%. Mi ćemo ovdje pokušati adresirati ono što nas najviše muči, od suzbijanja nepoštene trgovačke prakse u kojoj udjela, moramo priznati, imaju i njihove države članice. Jer kad pogledamo samo sektor mljekarstva, vidjet ćemo da se litra mlijeka na policama u maloprodaji nađe za 40 eurocenti. Ako znamo da je 50 eurocenti proizvodna cijena jedne litre, onda je pitanje koje nadomjesti onaj transport i sve ostale troškove da to mlijeko proputuje pola Europe da dođe na naše police. Dakle, potpuno je jasno da neke države članice subvencioniraju svoju mljekarsku industriju kako bi se riješili tržišnih viškova, a mi tu još nismo uvijek stvorili instrumente koji bi pomogli našim proizvođačima. Isto tako i u svim ostalim sektorima, da ne govorimo o mesu koje se smrzava, odmrzava, prepakirava, otpakirava i završava ovdje. Ono što nije dobro za građane Europske unije, nije dobro za Hrvate. Petir je upozorila da Hrvatska nema strategiju za proizvođačke organizacije, zbog čega ne može povući novac iz EU fondova. Znamo da nam je potrebno organiziranje poljoprivrednika, jer ako se poljoprivrednici organiziraju, imat će jaču pregovaračku poziciju. To znači da će osigurati bolji položaj i za sebe, i za svoja gospodarstva, i za svoju budućnost. Domaći proizvođači mlijeka su desetkovani i broj im se od 2012. smanjio za 60%. Ne bih držao toliko da nemam direktne prodaje. Znači, direktna prodaja je ono na mlijekomatu ili ljudi, ako trebaju više, normalno uzme si više mlijeka, i to je cijena puno bolja, to je cijena po 4 kune. I sa 4 kune možemo nekako funkcionirati, ali sa 2 kune, ja mislim i 30 da je bila sad zadnja isplata, nemoguće je funkcionirati. Sreću u nesreći imali su OPG-ovi na području grada Zagreba, zahvaljujući potporama i izravnoj prodaji mlijeka. Da nije bilo direktne prodaje i jednim dijelom i potpora grada Zagreba, ne jednim dijelom, nego velikim dijelom, u ovom cijeloj farmi, veliki dio je potpora grada Zagreba. Jer oni su prepoznali, u biti selektirali proizvođače koji imaju perspektivu i ulagali su u njih. Neki zastupnici u Europskom parlamentu djelomično su upoznati s našim problemima. Poznati problem koji imamo sa malim imanjima, to mislim da je jedan od većih problema koje do neke mjere može da se išta uradi ako se malo i ove parcele sklopi. To ponekad smo i kod nas u Sloveniji radili smo to i europskim novcima, tu mislim da ima neke mogućnosti, ali problem nam je jer su nam imanja mala. A drugo što mislim je jedan od velikih problema je ovi historijski da seljaci i u Hrvatskoj pa i u Sloveniji nisu po najbolje organizovani. Tako da kad nema dobre organizacije na strani seljaka, proizvođača, onda su u podređenom položaju i prema preradnoj industriji i isto kao i prema trgovini. Petir je na radnom ručku s europarlamentarcima spojila struku i znanost, odnosno za isti stol stavila predstavnike Hrvatske gospodarske komore, Croatia stočara te Agronomskog fakulteta, koji su razmijenili svoja iskustva te im adresirali hrvatske probleme. Osim turizma, u kojem dvije zemlje već uspješno ostvaruju suradnju, postoje još neka polja na kojima bi se ona mogla proširiti i ojačati. Već u ozbiljnim pregovorima naša jedna najeminentnija tvrtka ovdje AD Plastik da se proširi na slovačko tržište. Mene je zanadio podatak da je Slovačka po broju stanovnika najveći proizvođač automobila. Uistinu jako zanađujući podatak je. To me veseli i za tu tvrtku, ali veseli me i za još niz drugih mogućnosti unutar tog segmenta. Nedavno je u Splitsko-dalmatinskoj županiji boravio i slovački predsjednik zajedno sa delegacijom tamošnjih gospodarstvenika koji su razmatrali mogućnosti konkretnih ulaganja u ovom dijelu Hrvatske. Dogovorili se odmah da će se ista delegacija hrvatskih gospodarstvenika iz područja Splitsko-dalmatinske županije da bi otišla u Slovačku. Buduća suradnja mogla bi se zasnivati na razvoju novih tehnologija, prije svega IT biznisa, zbrinjavanja otpada i energetike. Da bi do konkretnih projekata moglo doći vrlo skoro, ohrabruje i podatak kako u ovom trenutku Slovačka u Hrvatskoj već ulaže u investicije vrijedne više od 100 milijuna eura. Jedna je i u Karlovačkoj županiji, vrijedna 20 milijuna eura. U Karlovačkoj županiji, u gradu Ogulinu, to je na
bio bio elektrana na 7 megavata energije i koja će sa sobom povući druge djelatnosti. Slovački turisti vrlo su visoko pozicionirani na ljestvici gostiju koji najčešće dolaze u Hrvatsku. Ta brojka godišnje doseže više od 500 tisuća, od toga ih 1/3 boravi u Splitsko-dalmatinskoj županiji, od čega pola u Makarskoj. Uskoro bi taj broj mogao biti i veći ako se ostvare planovi župana Bobana. Pitanje koje je meni jako interesantno za sve zemlje koje mogu autobusima dovoditi srednjoškolce na ekskurzije. Znate u nas kakva je praksa, ide se u Španjolsku, ide se u Češku, ide se u Grčku, srednjoškolci, a što mi ne bi sa svojim ljepotama, svojim znamenitostima koji uistinu se možemo ponositi, na neki način reklamirali svoju domovinu. Dvije bi zemlje u budućnosti mogle surađivati i na znanstvenom području, prije svega razmjenom studenata splitskog i slovačkih sveučilišta. Već niz godina grad Bjelovar intenzivno radi na poboljšanju komunalne i vodovodne infrastrukture. No projekt koji će uvelike poboljšati cjelokupnu cjevovodnu sliku, odnosno aglomeracija Bjelovar-Gudovac-Rovišće, tek treba započeti. Radi se dakle o podizanju standarda sustava javne odvodnje, odnosno naglasak je na dogradnji uređaja za pročišćavanje otpadnih voda na treći stupanj pročišćavanja, međutim u taj paket, taj projekt uspjeli smo ukomponirati i druge potrebe na području grada Bjelovara, dakle vezane uz podizanje standarda naše infrastrukture. Predviđena je, između ostalog, dogradnja odvodnje u podsustavu Istok, izgradnja sustava u Gudovcu te zamjena postojećih dotrajalih cjevovoda na području Bjelovara. Početak ne možemo diktirati, ne možemo biti sigurni jer je ministarstvo to koje određuje tajming kad možemo krenuti u raspisivanje natječaja. Do sad smo dakle projektnu dokumentaciju završili, usput budi rečeno i ona je sa 85% sredstava financirana sredstvima Europske unije. Samo dakle studijsko-projektna dokumentacija i natječajni paket vrijede 4,6 milijuna kuna. Projekt aglomeracije kapitalan je za grad Bjelovar, koji je jedan od 30 gradova u Hrvatskoj koji provode slični projekt. Bjelovar je završio svoju projektnu dokumentaciju, čekamo ishođenje još nekih dozvola, neke već imamo, i signal iz ministarstva kad raspisujemo natječaj. Ovog časa dakle je važeći rok bio 39. Međutim, znajući, imajući iskustvo iz prethodnih tajminga, bit će pomaka, to je sigurno. Međutim, očekujemo do kraja godine da ćemo ipak dakle krenuti u natječaj. Ministarstvo isto tako priprema tender za javni natječaj, međunarodni, tako da i tu ovisimo o njima. Ukupna vrijednost svih planiranih zahvata bit će oko 200 milijuna kuna, a sami radovi na 40 lokacija u gradu trajat će 4 godine. U Zadru se održala konferencija projekta IRENE, projekt međuregionalne, obnovljive i energetski učinkovite mreže. Na konferenciji su se našli predstavnici općina, gradova, agencija i tvrtki iz Bosne i Hercegovine, Crne Gore, Zadarske županije, kao i vodećeg partnera ovog projekta, Agencije za razvoj Zadarske županije, čija je ravnateljica istaknula planirani opseg spomenutog projekta. Projekt IRENE je projekt koji je odobren na prekograničnom programu Hrvatska, Bosna, Hercegovina i Crna Gora. Projekt je vrijedan više od 1.900.000 eura, 1.915.000 eura, i to je najveći projekt koji je odobren u ovom pozivu Hrvatska, BiH, Crna Gora. Ovo je vrlo konkretan projekt. Projekt je primjer dobre prakse, nastavak dobre suradnje sa prekograničnim partnerima. Kroz ovaj projekt, samo na području Zadarske županije i mi kao lead partner Zadre Nove, vrijednost investicija u zamjenu rasvjetnih sustava biti će nekih oko 500.000 eura. U zemljama partnerima također će se ići na zamjenu rasvjetnih sustava. Što se tiče znači, zamjene rasvjetnih tijela po općinama u Zadarskoj županiji, odnosno u Hercegovačko-neretvanskoj županiji i u Bokokotorskom zaljevu, realizacija počinje negdje u prvoj polovici 2018. godine, a kraj se očekuje do rujna 2019. godine. Pritom moramo paziti znači, da sva izvedba, znači imamo, to su turistički atraktivne lokacije. Projekt IRENE bi kroz predstojeće dvije godine trebao pospješiti energetsku učinkovitost Zadarske regije oslanjajući se na obnovljive izvore energije.
Ovaj pohvalni primjer međunarodne suradnje, osim očuvanja okoliša, možda dovede i do budućih zajedničkih projekata Zadarske županije sa gradovima i općinama susjednih zemalja. Svakako najzanimljiviji projekt vezan uz cestovnu infrastrukturu na području Sisačko-moslavačke županije najavljen tijekom održavanja sjednice vlade u Sisku, a o kojem je, među ostalim, župan sa suradnicima razgovarao tijekom nedavnih sastanaka u nadležnim ministarstvima, je izgradnja mosta preko rijeke Odre sa spojnicom prema autocesti. Naravno, razgovarali smo i o autocesti, jer u zadnje vrijeme gledali smo u strategiji prometnog razvoja Republike Hrvatske piše da će se razmotriti, dakle, strategija koja je donesena za razdoblje od 2017. do 2030. piše da će se razmotriti opravdanost izgradnje prometnice, odnosno autoceste od Lekenika do Siska, što ne možemo nikako prihvatiti, a i u razgovorima sa premijerom je obećano da bi tu prometnicu u ove 4 godine trebalo dovršiti. Župan se osvrnuo i na projekt sanacije mosta Gromova u Sisku. Vrijednost investicije je preko 15 milijuna i očekujemo da će sanacija biti završena, dakle, u roku od godinu dana kako je obećano. Sljedeći projekt o kojem smo razgovarali, a to je svakako bitna prometnica i za vas, Vješniće, to je cesta Sisak-Jasenovac. U pripremi je izgradnja dionice od 1800 metara u dužini, dakle, od Drenovog boka do Jasenovca. Razgovaralo se i o županijskom master planu prometa, gdje je prioritet izgradnja brze ceste Popovača, Sisak, Petrinja, Glina, Slunj. Nakon razgovora s predstavnicima Hrvatskih željeznica, župan je najavio skori projekt integriranog prijevoza, gdje bi onda putnici sa kupljenom putničkom kartom za Zagreb imali mogućnost dalje nastavka vožnje, da li autobusom i tramvajem, i tako omogućili, dakle, jeftiniji i brži dolazak do središta Zagreba. Jedna od tema o kojima se razgovaralo je i besplatni prijevoz putnika željeznicom na nerentabilnim prugama, kao što su pruga Sunja-Jasenovac i Sunja-Volinja. Hrvatska obrtnička komora pomaže svim svojim članovima, pa tako i cehu trgovine. Kroz dva panela na jednodnevnoj konferenciji govori se o aktualnoj problematici trgovaca obrtnika. Mali obrtnici se naravno suočavaju s nizom problema. Glavno za što se mi zalažemo je zapravo olakšanje tog zakonodavnog okvira koji je prilagođen upravo malima. Čitava Europa svoju gospodarsku politiku usmjerava ka tome da prvo treba misliti na male i u tom smislu kreirati gospodarsko okruženje po pitanju propisa na način kojim olakšava funkcioniranje. Grad Zagreb ove godine zaprimio više od 1600 zahtjeva obrtnika za razne oblike potpora, što je najviše do sada. U skladu s tim nastavljaju se besplatne edukacije i savjetodavne usluge za sve obrtnike i poduzetnike preko poduzetničkog centra Plavi ured, koji djeluje u okviru Zagrebačke razvojne agencije. Posebna pažnja prilikom provedbe mjera i aktivnosti pridaje se obrtništvu s obzirom na njegovu važnost za ukupno gospodarstvo. Kao i na činjenicu da je grad Zagreb prepoznati po dugogodišnjoj tradiciji obrtništva. Jedna od mjera za koju su obrtnici pokazali najveći interes je dodjela potpora tradicijskim, deficitarnim i proizvodnim obrtničkim djelatnostima, koja se provodi već više od 10 godina, tijekom kojih je obrtnicima dodijeljeno više od 6.500 potpora u iznosu većem od 92 milijuna kuna. Isto tako nastavljaju se aktivnosti vezane uz izgradnju obrtničkog centra, kao centra izvrsnosti obrtničkih djelatnosti za Hrvatsku, ali šire, i u kojem će se koristiti najmodernija oprema. Centar će se graditi u partnerstvu s Obrtničkom komorom Zagreb i Udruženjem obrtnika grada Zagreba. Važno je istaknuti kako zagrebački obrtnici imaju mogućnost korištenja besplatnih edukacija i savjetodavnih usluga preko poduzetničkog centra Plavog ureda, koji djeluje u okviru razvojne agencije, koja je potporna institucija poduzetništvu grada Zagreba.
najavljena je izmjena Zakona o obrtu kako bi se uskladili obrazovni programi s potrebama tržišta rada. Mladi bi trebali biti dionici u procesu zapošljavanja te se uključiti u sve segmente poduzetništva. Moramo prvo motivirati mlade da se uopće odluče upisati u obrtnička zanimanja, pa vrlo intenzivno radimo na izmjeni Zakona o strukovnom obrazovanju, mi ćemo onda nakon toga ići u izmjenu Zakona o obrtu, jer bismo zapravo htjeli motivirati, senzibilizirati, potaknuti djecu da uče obrtničkim zanimanjima, znači da uopće educiramo nekoga ko će raditi u tim trgovinama, a da to činimo na jedan vrlo ozbiljan i jedan način koji smo zapravo, ja bi se suvarezno kružili cijeli jedan krug. Osigurali smo novac za stipendiranje učenika u deficitarnim zanimanjima. Isto tako smo s jednim projektom naukovanja u obrtničkim zanimanjima potakli poduzetnike, znači vlasnike malih i srednjih poduzeća i obrtnike, da u stvari uzimaju tu djecu na naukovanje. I za to smo ove godine osigurali najveći iznos sredstava do sad, a to je 23 milijuna kuna. Na konferenciji se mogao čuti stav kako bi svaki pojedinac trebao promotriti što se događa u njegovoj okolini, bilo da se radi o velikom ili malom gradu, te prepoznati postojeće potencijale. Iz samog naziva ove konferencije za male trgovce i obrtnike Vratimo gradu sadržaj i dušu, proizlazi i želja da zajednički promotrimo što se to događa u našim velikim i manjim gradovima. Imamo danas priliku da vidimo razvoj i razmatranja toga na tri različite vrste gradova. Imamo zagrebačku metropolu Zagreb, imamo Varaždin kao grad koji je godinama već dobiva jednu posebnu dimenziju u turizmu i proglašen je i ove godine najljepšim i najboljim gradom kontinentalne Hrvatske. Imamo Viroviticu koja je nešto manja sredina, ali koja se vrlo zdušno bori za svoj identitet. Povratak u centre gradova te vraćanje života u njih novi je trend u svijetu. On ima značajan utjecaj kako na lokalno stanovništvo, tako i na turistička događanja pojedinih sredina. Sam naziv konferencije Vratimo gradu sadržaj i dušu govori o težnji povezivanja ljudi i gradova. Splitska policija morala intervenirati zbog performansa kojeg su pripremili članovi kulturne udruge Adria Art Anale pred vratima građevinske inspekcije u Splitu. Evo razloga. Maknite ovo, to nije u redu. Kako nije u redu? Pa nije ni u redu da vidite. Tako se ponašate. Da, pa se ne mogu izaći. Pa recite, nije problem. Zamolite. Članovi udruge prvo su zalijepili plakat na ulazu građevinski inspektorat, a problem je nastao kada su pokušali ući u prostorije i predati tužbu protiv inspektorice Albine Balić. Ona je tvrde udruzi donijela rješenje kako je za zidavanje vrata prostorije koje je koristila udruga od strane investitora hotela u vlasništvu Darka Miladina u skladu s projektnom dokumentacijom. Do koje se ne može doći nikako, ali svima je jasno da je ovdje riječ o kaznenom dijelu, o zločinu, kako god to nazvali, o kriminalu. U međuvremenu je Ministarstvo graditeljstva naložilo gradu da državi vrati spornu prostoriju u Dioklecijanovoj palači, zbog kojeg je ovo ljeto izbio incident između Miladina i splitske udruge Adria Art Anale. Prijavu podnosimo građevinskoj inspekciji zbog nepravilnosti prilikom provođenja tog nadzora, jer je očito da je nemoguće da betonirana vrata budu u okviru bilo kakvog građevinskog projekta. Tijekom performansa napadnut je i novinar internetskog portala kojemu je jedna od djelatnica inspektorata nasilno istrgnula mobitel iz ruke. Djelatnici građevinske inspekcije okomili su se na novinare, pokušali su im zabraniti ulaz u prostorije. Ono što vrijedi na papiru, ne vrijedi i u praksi. Očito je kako nisu svi dobrodošli u prostorije splitske građevinske inspekcije, barem ne novinari i kulturnjaci, onda kada to ne paše inspektorima.